Tomo, slušaj me, ja znam da si pod stresom. Svi smo pod stresom, ali tvoj stres je prešao u paranoju. Ti si nešto utuvio u glavu i nikom ne daš da te razuvjeri. Ne, istina je to. Slušaj me, kako bi ja volio da to nije istina, ali je. Tomo, dolaziš u moju kuću, lažno mi optužuješ ženu, prijetiš mi policijom. To neće ići. Slušaj me, Mato. Ja ne dopuštam da se neke granice prelaze. A kad mi neko prijeti smrću, vjeruj mi da je ta granica prijeđena. Slušaj me. Umalo da nisam završio kao i njena prva žrtva. Tomo, da to više nikad nisi spomenuo, jasno? Nikad više. Sad marši iz moje kuće. Drži tu luđakinju pod kontrolom. Jer ako se približi meni ili mojoj obitelji, vjeruj mi, crno joj se piše. Crno.